kako stvari stoje. I ovo vladu koja se razmeđa i hlasta, japa, jakanje, slušamo već 6-7 godina. I ja bih rekao da mirovine stoje ovako nisko, prije svega zbog njihove nesposobnosti i vaše. A ne zbog toga što ste nije mogu riješiti. Prosječna mirovina bi trebala biti, treba početi rast sa više od 40% prosječne plaće, koja je, to je omjer koji je isti, kao kad sam ja otišao sa mjesta premijera. To je napravo neodrživo, dakle s tim se ne doživi. I plaće jesu nominalno rasle inflacije, nego se bojamo. Dakle, mi prvi puta od zadnjih 30 godina pa imamo iskustvo inflacije. Sad ću biti ono, tutorski nastrojen, pa ću reći vi se ne sjećate inflacije, jer ste pre mladi. Dakle, ja sam odrastao i školovao, sam išao na fakultet, dok je bila velika inflacija u Jugoslaviji. I prve dvije godine u Hrvatskoj, znači da se sve stalo. Sad se ona opet vraća, dakle, plaća od 100 ili 1000 nečega ne vrijedi 10 godina isto kao što je vidio. Jeste vidjeli da je Dodiku udžbenika ubacio mladića Karadžića kao ratne heroje? Gledajte, što god ja pokušavam popraviti, on zezne, tako da on je sugovornik, dakle on je sugovornik za sve bosansko-hercegovačke Hrvate u politici, apsolutno je sugovornik. Tko bi bio sugovornik? Nasljednici Karadžića i Mladića. Ali nažalost Dodik tu previše kalkulira i igra se vatrom nepotrebno potpuno. Ali vidjeli smo sada, pa ja mu svaki put kažem da smiri loptu. Nazovem ga, ne baš često, ali čujemo se i kažem mola bavim, ali ne moriću u Moskvu, to ti je glupo, to ti ne treba, neće ti oni pomagati. Međutim, ja bih dao savjet onima koji žele slušati. Evo Plenković je bio 2 dana u Bosni i Hercegovini i konačno je popio tabletu za hrabrost. I nešto je pričao o onim presudama Sejdić Finci, o tome kako Hrvati ne mogu birati svog člana predsjedništva ili članicu, što im naravno obstruira političko Sarajevo i svi mi to jako dobro znamo i ja o tome pričam što tiše, što glasnije već 6 godina. Plenković se konačno ohrabrio konstatirati problem i završiti da druge države bi tražile više i više prigovarala nego Hrvatska. I to je stav premijera. Dakle, on je to rekao i sad 5 godina može biti miran. Odnos SDA, dakle, ekipe iz SDA i političkog Sarajeva prema Plenkoviću je isti kao prema meni. Dakle, čim je to zaustio, a skrivao se i plašio godinama, dobio je isti respons, istu reakciju kao na mene. Dakle, s tim ljudima, nažalost, ne ide na ovako lijep i učitiv način. Ja sam to probao, to imam veće iskustvo nego Plenković. Moramo se dogovoriti šta da napravimo za te ljude. Jer im političko Sarajevo i njihovi sponzori, da se ne lažemo, a to je Ured visokog predstavnika i to je američka ambasada, koju ne zanimaju Hrvati u Bosni i Hercegovini, nego ko je šef tajne službe i kako surađuje sa Amerikancima u suzbijanju militantnog islama. To ih jedino zanima. Ako mi ne pomognemo Hrvatima u Bosni i Hercegovini da im se vrate elementarna prava, neće nitko. A način na koji to Plenković i njegovi trabanti rade je pogrešan. I na kraju završi tamo gdje i ja, na shit listi političkog Sarajeva. Obojica smo na toj shit listi. Samo što ja govorim jasno, ali nemam instrumente. On petlja, ali ima instrumente. To kažu kada istrava povjerenstva zbog ovih letnog helikoptera, no. Otvorili su predmet. Ja sam vrhovni zapovjednik, prema tome, to će biti moja odluka i nadalje. A da otvorili su predmet, tražili ne, stvarno, podatke? Ne, stvarno, ja sam predsjednik Republike, imam određeni status prema Hrvatskom ustavu, imat će ga, ako god budu predsjednik nakon mene za jedno 5 godina, to se neće imati. Hoćete li im broniti onda dati podatke koje vas budu tražili, jer izgledno je da će tražiti tako predmet. Rekao sam sve što sam primao, dostojanstvo položaja predsjednika Republike nije dopušteno na tom čemu. Ja, po vama onda pogrešno da su otvorili predmet protiv predsjednika vlade Plenkovića vezano za ove vožnje blizu Ne znam. Kakve važne glisere? Pa, Nacional je nekada napisao da je u privatnu svrhu išao glisere na otok. Nema privatnu svrhu, on kakav god je, a nije nikakav. On je premijer i kada ide na otok, a to je dio Hrvatske, može ići traktom, može ići ratnim brodom. U oba slučaja, pri tog trajekta ili ratnog broda, ako ide morem, putuje morem, će biti policijski brod od 30 metara. Nema razlike. Dakle, smo to rekli već 100 puta. Samo ja igram fair, ja znam, imam osjećaj za fair play, a Plenković i njegove ljudi su pravi. I njihov predsjednički kandidat, HDZ-ovac Primorac, koji o tome cijelo vrijeme šuti, oni ga uvaljuju vrlo ozbiljne
logičke i političke nevolje, ovim pričama o nekim izmjenama zakona o obrani, čovjek naprosto ne smije iz ruke izaći. Jer ne zna što bi rekao, što bi trebao reći. Da će sam sebi ukinuti ovlast. Dakle, pa vratimo se na te glisare. U tom smislu Plenković nije pravi nekog prekršaja. Čim idem na kvar ću vam odgovoriti. To u smislu stanja u Jadroliniji, to su krivi kao grijeh. Stari Zagreb napisao takvu situaciju, koliko su krivi i koliko štiti svog pajdaša nekakvog softu, umjesto da ga smijeni i da se ta kompanija restrukturira. Jer tamo očito ništa ne funkcionira. Na kvar, u pravilu mu prebacuju helikopterom. Da li, zato što je helikopterom sigurnije i bolje. Jel sigurnije to nema pojma? To sam već 20 godina. Predsjednik Republike, Tužman, svi nakon njega i ja imamo isti status. Danas nije rat, Tužmana su zatvarali cijeli Zagreb i čak me to nije smetalo, nisam glasao za Tužmana i za HDZ. Kasnije se to nije radilo, prema tome sve je isto, jedino je HDZ još uvijek i više isti i to što rade, to je prljavo. Se naprosto tako ne. Dakle, vidjeli ste izvješće načelnika glavnog stožera, to nisu moji ili Anušićevi brojevi, to su brojevi. I to su u stvari... Nikad, kažem, ja stvarno ne želim izgubiti dobrog prijatelja. Mi smo se super, slagali smo se odlično 8 mjeseci. Ja sam to čak neki dan i objavio, tako. Dakle, njega je bilo posebno uzbudljivo, inspirativno slušati kada je komentirao neke HDZ-ove kolege svoje. Ne premijera i što je sve pričao o njima, mogu se samo klimati glavu. Ali što se tiče funkcioniranja obrane u kojoj se zna tko je vrhovni zapovjednik, a tko je ipak stranički komesar, ovo prvo sam ja, ovo drugo je on, i odnosno su bili ok. Međutim, postaju sve više nalik onima s Banožićem. Jer to je ta kromosomska greška u političkom smislu koju svaki HDZ-ovac ima. U jednom trenutku on mora pomahnitati i pokušati ugristi mene. Slomit će zube, ako tako nastave, ali ja pozivam na prijateljski odnos jer je zaista bio određeno mi. I korektan, i oko kadrovskih rješenja, međutim kad stvari go south, kad se stvari kompliciraju, 31.7. Šta se dogodilo na taj dan? Trojanski konj u Kotačićima se kandidirao za HDZ-ovog kandidata. Tog dana, počinje povijek, tog dana smo saznali za suludu ideju da se u Kuparima 1.8. iskrca 10 patrona. Kako da ja na to reagiram? Što da se pokorim, da kleknem, da molim za milost, kao kanosa. Ja to moram suzbiti, to je moja dužnost, ali dalje računam da ovo nije kraj jednog lijepog prijateljstva. Hvala.